Sticajem okolnosti, eto tako sam se našao, došao sam tu i vidio sam da ne postoji hrvatska zastava, žalosno. Našla se hrvatska zastava i ja sam osjetio u sebi jedan veliki poriv domoljublja i morao sam se popeti na ulazu u Vojno Kupari i staviti zastavu. Vidimo da je ključ operacije znači Male bare, da se to naoružanje zauzme i da se na neki način raspodijeli u području Dalmacije kako bi se moglo odgovoriti sve jačim napadima neprijateljske Jugoslovenske narodne armije. Kada smo pripremali se za obranu Dubrovnika, ja sam tražio od letice zapovjednika mornarice da mi objasni ko je dole, ko zapovjeda, i kad mi je objasnio situaciju da jedan bataljon se formira i tako dalje, kažem, ne govorim o tome, nego cijeline te borbe oko Dubrovnika, to će biti potreba da jedna operativna snaga čovjeka, viši oficir mora biti, koji ima iskustva organiziranja obrane, šireg prostora i obrane jednog grada. Samo u Trebinju sam ostavio brigadu od 5-6 tisuća dobro opremljenih, još bolje naoružanih vojnika. Istog dana kad sam došao u Dubrovnik, navečer se je u Centru za obavješćivanje okupio križni stožer da me upozna sa stanjem i situacijom. Nedjelja je bila, igralo se na boča, ljudi su igrali na karata, niko nije očekivao napad, niti nešto slično. Bilo je tu možda nekakvih 50-ak mještana, plus što je bila tu policija, i odjednom je počelo. Ljetno doba je normalno, vidi su svi van. Znači, počelo je pucnjava sa svih strana. Nisu se naši političari prisjetili, a to smo, hvala Bogu, svi učili iz povijesti, pogotovo koji je išao ovdje u školu 1806. davne, prije 200 godina, kada je isto područje napalo Rusi, Crnogorci, pomognuti sa svojom pravoslavnom braćom iz Istočne Hercegovine. Kad su uništili sve živo što je bilo oko Dubrovnika, došli su do prigradskih naselja Pile i Ploče, Konavle, Šulta, Dubrovačko primorje. Sve je bilo uništeno. Isti takav scenarij se dogodio 1991. godine.